je super. Ja, ne mogu da kapuje, dobro. E, nevjerovatno. Kaži nešto svojim dragim. E, ovo je odlično, nevjerovatno. Svakom preporučujem. Ajmo, najljepši osmih sada. Ti ovdje upravljaš. Ajde, povuci malo desnu. Još malo. Još. Još. Tako, ispravi. Tako, bravo djevojčice. Ajmo sad lijevu. Kako se osjećaš? E, odlično, ovo je nešto nevjerovatno. Finalni komentar skoka. Svakom preporučujem. Dobro, došla. Kako se osjećaš? E, odlično, ovo je nešto nevjerovatno. Finalni komentar skoka. Svakom preporučujem. Vidimo se opet gore. Odlično. Odlično, sve super. Pozovi tatu neka dođe. Odlično. Sunce. Aj tako. Odlično.